180 darivatelja krvi iz cijele Primorsko-goranske županije okupilo se u turističkom naselju Kačak na 25. izdanju njihova tradicionalnog susreta. Među njima i Lorena Maroti. Već darujem krv od 18. godine. Dakle, dugi niz godina, imam 49 darivanja, evo skoro pa jedan lijepi jubilej. A odlučili smo se jednostavno jer smo osjetili potrebu da pomognemo nekome, a zašto ne pomoći ako možemo. U njezinoj obitelji svi su dobrovoljni darivatelji krvi. I tako smo odgojili svoju djecu, već imamo punoljetnu djecu koja daruju krv, tako da eto, u našoj familiji darujemo suprug i ja i četvoro djece, pa i njihovi muževi i dečki, i svi darujemo krv. Veliki odaziv darivatelja bilježi Društvo Crvenog križa Novi Vinodolski. Sve više imamo darivatelja, sad smo imali jedno 90 i nešto ljudi koji su se prijavili normalno iz zdravstvenih razloga, nisu svi u mogućnosti dati, ali veliki, veliki odaziv uvijek i Novi je specifičan po tome. Cilj susreta je promocija darivanja krvi kao i zahvala darivateljima. Danas je rekreativno zabavni dan, recimo. Znači, danas su bez ikakve obaveze, mogu se okušati u različitim sportskim vještinama. Nogomet je uvijek nekako najveći interes. Priškoli trešete mogu malo poigrati, tu se malo znaju onako i počarati. To je dobro. U svakom slučaju malo energije bude u igrama pikada, povlačenje konopa. Jer darivatelji krvi svojim činom spašavaju ljudske živote. Kojima doista svi mi dugujemo jedno duboko poštovanje i zahvalnost, jer ono što rade i poziv za koji su se odlučili nema plemenitijeg. Znači, darivati svoju krv da bi spasio nekome drugome život. Uz organizirane akcije krv se može darivati i svakim radnim danom u Kliničkom zavodu za transfuzijsku medicinu KBC-a Rijeka. Ponedjeljkom, utorkom i petkom od 8 do 15, a srijedom i četvrtkom od 8 do 19 sati.